5. jula posjetioci Kotorskog festivala Pozorišta za djecu imali su veliki broj programa na raspolaganju. Naši dragi drugari škotski iz Danske su se udružili i publiko obradovali fenomenalnim izvođenjem prestave riba. namijenjena nešto starijim gledocima, tinejdžerima, riba je priča o odnosu čovjeka i ribe. Prelepim lutkama nas uvodi u podvodni svijet, a zaranjajući u dubine mora mi otkrivamo šta se krije ispod naše površine i koje su to čovjekove dubine. Uz uzbudljivu originalnu muziku u kombinaciji sa kompleksnim dizajnom istražujemo zajedno šta smo sve spremni da učinimo kako bismo pobjegli od nas samih i gdje možemo pronaći sreću. Ljetnja pozornica je ugostila i ove večeri Paola Nanija iz Danske, ali ovog puta sa predstavom pismo. Izvođena preko 1200 puta na sve četiri starane svijeta, pismo je studija o stilu, kreativnosti i pravom trenutku. Bez jedne i jedine izgovorene riječi, Paolo Nani nam priča o jednoj temi na čak 15 načina, dodajući detalje i šale koje publici ne skidaju osmih sa lica. Prezentacija radionice Škola ljenosti održana je na trgu od oružja, a djeca su nam pokazala šta su to zanimljivo radili proteklih nekoliko dana. U 19 časova u atriumu kulturnog centra svečano otvorena izložba Muzej porodičnih sjećanja koji su organizovali UNICEF i vlada Crne Gore uz podršku Evropske unije i Telenor fondacije. Prestao prva žurka, prikazao nam je akordov dječji teatar iz Nikšića, nakon koju je uslijedila promocija knjige Sanjam pjesme, autorke Kristine Kamenarović. U Galeriji Solidarnosti koncert Prijatelji održan je u sklopu festivala Gudača, dok su djeca iz Vrtića Radost uveseljavali publiku na trgu od oružja.